Kod same berbe bilja je bitno znači ne uništavati staništa bilja. 1/3 bilja mora ostati obavezno za daljnju reprodukciju. Ali samom berbom, kvalitetnom berbom, znači sječenjem, ne uništavanjem, se čuva jako dobar dio biljaka. Zaštićene vrste bilja se ne smiju brati. Ako su strogo zaštićene za branje, znači strogo je zabranjeno i uzimanje sjemena od bilja i branje samog bilja. S obzirom da mi svi kompletno gledamo kad vidimo biljku, znači vidimo biljku i ne vidimo kako ona raste. Znači bilo bi pažljivo da se obrati pažnja na to, da se to biljno stanište ne naruši. Naročito kad je u pitanju korijen koji ako vadimo, bar jedan rezon treba da se vrati u zemlju. Znači u današnje vrijeme ja nisam primijetila nikoga osim sebe da vraća natrag sjeme i da vraća rezome na isto mjesto ili da prenosi te rezome na drugo mjesto gdje ga nema. Znači trebalo bi obratiti tu pažnju. Trebalo bi obratiti pažnju na rezanje biljke, jer neke biljke osim dijeljenja iz korijena dijele se također i iz cvijeta. Znači treba obratiti pažnju, ako je biljka prezrela, ne treba je brati. Ne treba je čupati, kidati rukom, bez veze zajedno sa korijenom da bi je presadili. Ovisno koji se dio bere, ako se nadzemni dijelovi beru, uvijek se treba primjenjivati tehnika rezanja i ne oštećivati podzemni dio. Dok ako se otklanja, to jest bere i podzemni dio, treba se jamete zatrpavati. To su ti nekakvi zahtjevi prema staništu. Kod same berbe bilja je bitno znači ne uništavati staništa bilja. 1/3 bilja mora ostati obavezno za daljnju reprodukciju. Ali samom berbom, kvalitetnom berbom, znači sječenjem, ne uništavanjem, se čuva jako dobar dio biljaka. Zaštićene vrste bilja se ne smiju brati. Ako su strogo zaštićene za branje, znači strogo je zabranjeno i uzimanje sjemena od bilja i branje samog bilja. S obzirom da mi svi kompletno gledamo kad vidimo biljku, znači vidimo biljku i ne vidimo kako ona raste. Znači bilo bi pažljivo da se obrati pažnja na to, da se to biljno stanište ne naruši. Naročito kad je u pitanju korijen koji ako vadimo,
bar jedan rezon treba da se vrati u zemlju. Znači, u današnje vrijeme ja nisam primijetila nikoga osim sebe da vraća natrag sjeme i da vraća rezome na isto mjesto ili da prenosi te rezome na drugo mjesto da ga nema. Znači, trebalo bi obratiti tu pažnju. Trebalo bi obratiti pažnju na rezanje biljke, jer neke biljke osim dijeljenja iz korijena dijele se također i iz cvijeta. Znači, treba obratiti pažnju ako je biljka prezrela, ne treba je brati. Ne treba je čupati, kidati rukom, bez veze zajedno sa korijenom da bi je presadili. Ovisno koji se dio bere, ako se nadzemni dijelovi beru, uvijek se treba primjenjivati tehnika rezanja i ne oštećivati podzemni dio. Dok ako se otklanja, to jest bere i podzemni dio, treba se jamete zatrpavati. To su ti nekakvi zahtjevi prema staništu.